Citirat ću dožupana Mamulu koji je izjavio da je Gomirje najzapadnije mjesto srpsko u, ajmo reći, Republici Hrvatskoj. To je citat. Izjave koje vi govorite nisam dao. To jasno i glasno govorim s ove govornice i nisam dao. Ove godine smo došli sa jednim društvom iz jednog malog mjesta iz Gorskog kotara, iz Primorsko-goranske županije, iz Gomirja, iz zapravo najzapadnijeg mjesta srpskog ajmo reći, u Republici Hrvatskoj, to je nisam dao. Koji hrvatsko mjesto sa pretežnim srpskim stanovništvom naziva srpskim mjestom, a to nije srpsko mjesto, to je hrvatsko mjesto sa pretežnim srpskim stanovništvom i ajmo reći u Republici Hrvatskoj. Republika Hrvatska je država, kome se to sviđalo, ne sviđalo, priznata i samostalna. I nisam dao. Mjesta srpskog ajmo reći, u Republici Hrvatskoj, izjave koje vi govorite nisam dao. To jasno i glasno govorim s ove govornice i nisam dao.